I dobar dan ljudi, snimam novi video, a u današnjem videu smo u Brookhavenu i igramo ponovo skrivača sa Elom i Dinekom. Hello! Bog! Dinek, pozdravi! Nijesam već! Dobro, super! Znači, danas igramo skrivača u ovoj tu kući koja je puna i prepuna bugova za skrivanje i zato smo odlučili ovu kuću za bagiranje. Znači, da. Šta sad ti hoćeš? Pa mislim da bolje da ovdje broji. Jer se ona skilji ovdje. Dobro, okej, onda se ovdje tu broji u ovom grmu ovako. Tu uopće se ne vidi. Lol. Ajmo počet i ti, ko si ti? Žena sa svim licem osušila se na suncu, vidite kako je lijepo Brookhaven sunce, ja nisam u kratkim rukavima. Dobro, nema veze, uopće idemo početi samo ovo. Ko prvi broj, ljudi moji? Ja. Alo! Kao što je gola naprave da uspio? Smanji se! Dobro. Ok, mogu krenuti ja već jednom. Ok, ti tamo broj, znači stavit ćemo timer. Timer ćemo staviti na jednu minutu. I čekaj. Ajde! No match kaže. Da će tebi no match i da ja... A, jesu, da je. Znači jedna minuta, start. Možemo krenuti. Tebi samo odbrojava, ja ću čut kad je gotovo i dobro, ljudi, di ćemo se sakriti, šta ćemo? Ja imam jednu idejicu, ovako, ali ovo može, ne, ovo će ljudi provaliti, znači, napravit ćemo ovo, i sad, di ćemo, tu, ovo isto mogu provaliti, mislim, to nije ono, alo, ti! Ne možeš ti meni sefrović, skok. Daj sam vrlo lepo da vidimo da Lela skiri. A briga me, ne vidi ništa, ja sam zatvorila ove zavijese. Ne vidi se ništa, ljudi. Što ti nas? Ljudi, di ću, šta ću? Vidiš, mogu se ovako ovdje. Ne, ovo se vidi. Naprimjer ovako ovdje. Ne, ovo je preočito. Ovdje. Gotov timer. Ljudi, gotov timer. Evo sreći! Okej. Okej. Ljudi. Gdje su se znaš? Okej. Ljudi. Ovo ću napraviti. Ajde. Vidiš me, di si? Jesu ovdje? Ovo je. Ne, zašto ne vidim? Ljudi, ovo je. Nije, ne vidiš sad. Kako dobro mjesto. Jesu ovdje? Ko? Što ti što govori? Inače, ljudi, ovo je hack što ja radim. Ja ću se, skroz ću se staviti na... Ono, na najmanjeg avatara i onako crno, jer oni inače ne čuju što ja pričam u pozivu, jer stavit ću ga tako da se ne vidim uopće, da smo, ak ne skuži, ono, super, idem se vratiti u poziv. Je ti me ne vidiš, Dino, hello? Kad ne vidim apsolutno ništa. Jesu pećnici, hello. Jesu frižderu, nisi. Jesi ovdje? Hello. Ovo se doslovno se ništa ne kuži. Gle, doslovno ne kuži. Oh my god.
my god. Nisam vidjela da se ovdje me nije vidjela. Doslovno. Nije, jesu ovdje gore? Nije me vidjela. Ste vidjeli? Došla je. Je ko tu gore? Ovdje, tu nije. I... Doslovno, ja sam u gliču ovdje. Što se događa, ljudi? Idem se premjestiti u popolnu. I vratit ću se u poziv sada. Kole je ušla gore? A skočiš gore, vidi. Sam boing, to je to. Ja se ne... Doslovno glič, šta? Okej, Hoćeš hin? Ajde. Ko je? Would you like to please? Ajde, ajmo hin. Doslovno kako ova ženska ne kuži. Dobre, dobre, da nismo ovdje. Što postoji? Znači, dole si. Ne znam, hoće skužit. A ovo je odlično mjesto. Ne znam da neću da postoji. Znate, ljudi, imam još jedan hek. Jesu dole ispod? Još jedan hek imam. Znači, ona je tu. Jesu kutijama, nisi. A to je malo gore, traže. Ne možeš tam dole. Nije gore. Pa cijelo vrijeme je ona gore. To je bilo učinio u poziv sada. Znači, ljudi. Ja ću sada... Kara, mogli smo se tu sakriti. Možda nekako mogu uspjeti praviti hack. Ako ona uđe tu doslovno, znamo će me vidjeti. Lič u televizoru! Okej, okay, Dino! Ljudi! Jesi li u kuhinji? Oh my god, oh my god. Jesam i na donje strane. Ovo je bilo ekstremno, ljudi! Ekstremno! Ne, ljudi, ekstremno je bilo. Idem sada, probat dolje. Možeš? Ne, pred hek dolje. Ne, pitaj, jesi li na dolje kasu, to možeš. Znači, tu je, televizor mi je... Tu. Ne mogu se, ne mogu... Hello, ima koga, kuc kuc. Slu... Bože. Škara, kako je gore, neće me na... Na što radim, na slovo. Kako... Ti sjediš. Ti sjediš. Ljudi, gledaj ovo doslovno. Što radim? Ne, ljudi, mi nisam. Ko će vam me pali TV? Jeste ću ovdje. Ljudi, ne. Okej, znači sad znam da je neko dole. Ajme. Ljudi, ovo je najbolji hack na svijetu. Ne palim. Ovo je najbolji hek na svijetu. Ja gasim. Najbolji hek na svijetu. Neko ga pali. Neko ga pali. Ne, palim ga, ja ga gasim. Čekaj, vraćam se u poziv. Ne mogu, ljudi, presmiješno. Presmiješno, ne mogu se. Čekaj, moram. Ona sigurno ide gore. Sigurno ide gore. To je bio moj. Ovdje mi je heksa. Okay. Ne mogu se vidjeti na kamerama. Ino, jesi ti dole. Moram promijeniti. Aha, ovo sam dole. Da. Okay. Ja idem sada u... Jesi tu? Oh my god! Oh my god, ljudi. Ne, ovo nije dobro. Idem se tu promijeniti.